Kad je riječ o Svetlani Ceci Ražnatović, mnoge stvari su uvijek bile zanimljive. Međutim, na Instagram profilu Ceca Press našao sam jednu jako zanimljivu fotografiju, a ona dolazi iz davnih davnina. Naime, možda 2003. ili 2004. godine, kada je Ceca Ražnatović bila u vrhu samom i dan danas jeste, ali tada je bila posebno u vrhu, jednostavno našla se u društvu Draganinog dečka za kojeg se pričalo da je i njen bivši muž, kako je on svojevremeno ispričao. Njih dvoje su se vjenčali, to je za Dragana Mirković i on u Las Vegasu, ali taj brak je bio totalno lažan. U pitanju je Zoran Bašanović koji je bio u vezi sa Draganom Mirković i svi poznajemo skeč Dare Bubamare u emisiji Grand kada je ismijavala Dragana Mirković i govorila da joj je on uzimao sav novac, da nije imala ništa novca zbog njega, itd., itd. Ceca Ražnatović je te godine, 2003. ili 2004. nemojte me držati za riječ, viđena upravo u društvu sa Draganinim bivšim dečkom ili ti ga mužem, kako god hoćete nazovite, kako provodi vrijeme. On je poznati menadžer, bio je i sa Mirom Škorić, a od uvijek je bio u dobrim odnosima sa Svetlanom Cecom Ražnatović. Da li je u tom periodu Dragana njoj zamjerila to, pa od tada kreću neke nesuglasice, nikada saznati nećemo jer Dragana nikada nije pričala o Zoranu i vjerovatno nikada i neće s obzirom da je u srećnom, bogatom, prelijepom braku sa Tonijem Bjelićem.